Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji u još jednom izdanju emisije Impuls razvoja. Nekako kroz sve ove emisije uvijek je najljepše kada možemo govoriti o djeci i onom vezanom uz djecu, a bolji povod od početka nove školske godine definitivno ne možemo imati. U svakom slučaju i ova školska godina kada je u pitanju Osječko-baranjska županija donijela je nastavak projekta cjelodnevne škole i to će biti tema ove naše emisije. Kao što vidite iza mojih leđa posjetili smo osnovnu školu Mate Lovra kao u Vladislavcima i za početak vam donosimo priču o tome kako škola, ali i cjelodnevna škola funkcionira u praksi. Osnovna škola Mate Lovra kao Vladislavci izgrađena je davne 1978. godine, znači uskoro ćemo slaviti 50 godina. Ali s obzirom na izgled ja sam jako zadovoljna, znači zahvaljujući Osječko-baranjskoj županiji smo imali znatnih ulaganja u školu, od energetske obnove koja je bila 2015-16. izmijenjena je stolarija, krov je riješen, kotlovnicu smo nekad imali na lož ulje, sada je to na pelete, sve je u biti novo, projekt je jako lijep, tako da škola jako dobro izgleda. Znamo da u tim vremenima kada je škola izgrađena je bilo puno više djece nego što je danas, na to teško da možemo utjecati. Koliko učenika sada pohađa školu i s obzirom da sudjelujete u projektu cjelodnevne škole, pretpostavljam da je riječ o jednosmjenskoj nastavi. Tako je, mi imamo jednu smjenu i to već 16 godina, ispričavam se, 19 godina. Škola ima sasvim dobre uvjete za rad u jednoj smjeni. Broj djece, nažalost, se konstantno svake godine smanjuje, to je za 1-2 učenika, ali nekad smo imali oko 400 učenika. Mm-hmm. Nakon Domovinskog rata su u školu pohađala djeca iz prograničkog naselja u Čepinu, tako da je onda bio znatan broj učenika, preko 250, i onda je kontinuirano svake godine broj učenika padao. Danas ih, nažalost, imamo samo 103. A to su djeca iz naselja Dopsi, naselja Hrastin i Vladislavci, ali evo, nažalost, djeca je sve manje i manje. Nadamo se nekom boljitku u narednim godinama. Da, iako opet s druge strane i ta priča koliko loša bila po demografiju, za ono što djeca dobivaju kroz nastavu je dobra. Profesori, učitelji imaju manje djece u razredima, mogu se više posvetiti svakom djetetu. Tako je, to nam je velika prednost, jer su naši razredni odjeli od 8 do 19 učenika. Evo, taj odjel sa 19 nam je onako, ponosni smo na njega. Kažem, nažalost, jedan razred je 8 učenika, a ove godine smo upisali 11 učenika. Znači, tu se krećemo negdje od 11-15 učenika, što je dobro za rad. Nažalost, ne znam kad ćemo imati veće odjele od 20 učenika, ali kažem, za rad sa njima, učiteljima je u svakom slučaju puno lakše, da se mogu posvetiti svakom učeniku pojedinačno, mogu puno bolje odraditi sadržaje, provjeriti sadržaje, iskomunicirati to s njima, tako da za rad je to zaista dobro. Odlučili ste prošle godine prijaviti se u projekt cjelodnevne škole, nije bilo lako ni jednom ravnatelju proći sve to, sjećamo se, otpor je bio jako velik, međutim evo ova školska godina nekako ipak prolazi lakše. Eto, mi smo se jedna od 62 škola koja se odlučila na ovaj veliki korak, ali mislim da nismo pogriješili. Prošli smo, taj početak je bio u cijeloj Hrvatskoj, nažalost, takav, bio je otpor roditelja, ali mislim da su i oni sad zadovoljni, nikad neće biti da su u 100% iznosu zadovoljni, ali većina je zadovoljna, i kad gledamo prednosti i nedostatke, mislim da je puno više prednosti nego nedostataka. Učitelji su bili za, pola protiv, tako da sam se ipak odlučila. Dobili smo značajna sredstva i to je ono što je bio jedan od velikih motivatora za dalje. Otpor je bio prvenstveno zbog dužine boravka djece u školi, ali ja smatram da u školi mogu naučiti samo nešto dobro. Počev od prijateljstava, druženja, učenja, znači u školi ne mogu naučiti ništa loše. Značajna sredstva su uložena, znači mi smo ove godine 68 tisuća eura
uložili u radove i preko 170 tisuća eura u opremu. Znači sve učionice su opremljene novim stolovima, stolcima, ormarima, čak smo i novu učionicu opremili, svlačionice su riješene, tako da je škola sad zaista opremljena, što da nismo u ovom projektu ne znam kad bismo uložili tolika sredstva. Od ostalih prednosti to su doručak i ručak, pogotovo ručak, jer djeca svaki dan imaju toplo, kuhano, svježe. Znači mi kod kuće znamo da nekad bude ručak od juče, podgrije se, djeca se sama snalaze. Znači ovdje djeca dođu, sjednu, dobiju sa štednjaka jelo i jela su ukusna, djeca su zadovoljna, to je također veliki plus. Nadalje, B2 aktivnosti. Vladislavci su od Osijeka udaljeni 20 km. Ja razumijem da većina roditelja ili nema auto, znači, ali i vrijeme. Koje zahtjeva, znači da svoje dijete vodite u grad i to 2-3 puta tjedno, idete po njega, ovdje su mogućnosti puno veće. Znači, pogotovo prošle godine, nažalost se nismo, pošto je bila prva godina, nismo se uspjeli snaći, ali ove godine imamo jako puno ponuda što se tiče B2 aktivnosti. Mm-hmm. Od STEM područja, jezično područja, sporta naravno, to ćemo sad odraditi s roditeljima, znači jako puno je bilo prezentacija. Djeca trebaju samo doći u školu, odraditi onaj dio koji ih zanima, ne mora se ništa plaćati. Mm-hmm. Tako da je to zaista za seosku sredinu veliki plus. Znači, dijete može izabrati područje koje ga zanima, doći u školu, odraditi to, ispuniti dan, a nema nikakvih financijskih troškova. Najviše mi se svidjelo naši recept i što nas je naša najdraža učiteljica, Marija Dorušak, naučila puno toga o kuhanju i sada to sve što sam naučila od učiteljice znam koristiti kod kuće kada pravim za mamu ili tatu. Znači, evo, od svega onoga što si naučila, što je tebi nekako najdraže? Najdraže što sam naučila je da ne pretjerujem sa sastojcima, naučila sam nove recepte raditi i tako. Što od recepata voliš pripremati? Ja osobno najviše volim raditi muffine ili brownise. Danas evo vidimo ovdje pečete i palačinke, svašta nešto ste naučili. Danas ovdje pravimo vafle, palačinke i muffine. To su recepti koje smo uvježbali još prije, tako da su nam bili najsigurniji za danas. Krenula je školska godina, je li bilo dosta odmaranja preko ljeta i jesi se poželjela škole? Pa poželjela sam se škole, pa više mojih prijatelja nego škole. Zato što tijekom ljeta stalno sam bila u krevetu, nije mi se dalo ići nigdje. I onda mi je sad malo zafalilo to svako jutro da se dižem i da uđem u rutinu opet. Ovakvi sati u stvari dobro dođu kao malo onako predah od učenja, od nastave, od svega, još usput naučite puno toga korisnog. Da, naučimo puno korisnog i dobro nam dođe ti sati. Što si ti evo kod kuće recimo radila od onoga što si naučila ovdje? Pa počela sam peći svima nama u kući palačinke, mami sad pomažem svaki dan kuhati ručak, pravim svima večeru i tako. A dok nije krenulo domaćinstvo, jesi li takve stvari radila kod kuće? Ne. Sve sam mislila da će mama će samo to, sve baka i mama. Jeste osim kuhanja do sad radili nešto vezano uz domaćinstvo? Pa jesmo. Naučili smo koristiti se stvarima. Naprimjer, kako se koristiti vilicama i noževima pravilno i kako mjeriti se prave stvari. Čujemo sad od profesorice da ćete početi raditi i neke druge stvari kao što je šivanje i slično. Veseliš li se tome? Jako. Ja sam od uvijek htjela naučiti šivati tako to da ne mora sve baka ili mama, a nikad nisam imala tu priliku. Vidimo po djeci da su jako dobro prihvatili domaćinstvo. Što sve radite s njima i kakav je nekakav plan odvijanja ovih sati? Pa djeca su jako zainteresirana, vole raditi praktične stvari. Mi smo to počeli sa prošlom školskom godinom u sklopu cjelodnevne škole. Uglavnom smo kuhali, pekli, nešto smo malo radili o bontonu, ponašanju za stolom. Ove godine ćemo taj program malo više proširiti, radit ćemo šivanje, čišćenje, spremanje u kući, znači više ćemo stvari uključiti, tako da djeca imaju opće znanje o kućanstvu i kako se treba
raditi u kući i tako dalje. Mi nešto starije generacije pamtimo također iz naših osnovnoškolskih dana domaćinstvo i tada evo i sada pokazuje se da u stvari djeca vole ovakve stvari, bit će da smo ih kao roditelji bespotrebno maknuli od svega toga. Istina, ja se sjećam isto tih dana kad smo imali domaćinstvo i svi smo to voljeli i djeca dobiju samopouzdanje u životu da vide da mogu neke stvari sami napraviti. Mislim da to treba stvarno uvesti ne samo u cjelodnevnu nastavu nego u ostale škole, tako da djeca i dječaci i djevojčice imaju neka osnovna znanja i o kuhanju i o šivanju i o spremanju i tako dalje. Mislim da je to jako dobro. Što se tiče opreme, mi smo sve uspjeli ove godine odraditi. Evo to zahvaljujući Osječko-baranjskoj županiji koja je provela za nas javnu nabavu. Znači naša škola, odnosno sve škole u Osječko-baranjskoj županiji su i opremljene i radovi su završeni, tako da smo za razliku od prošle godine ove godine spremni krenuti iz početka. U svakom slučaju nam je lakše nego prošle godine. Puno manje stresa. Puno manje stresa, ako je ovaj prvi tjedan još uvijek onako zahtjevan, ali dobro, to su te uvodni planovi, što ćemo, kako ćemo. Ali znači vidjeli smo neke stvari koje prošle godine možda nisu funkcionirale, pa smo ih sad promijenili, zato jesmo eksperimentalna škola. Od programa A2, to je program potpore potpomognutog i obogaćenog učenja, tako da smo to uspjeli staviti u raspored sati da bude jedan dan i da su svi učitelji učenicima na raspolaganju, tako da će se učenici moći i dijeliti i raditi sa boljim učenicima, sa lošim. Evo, to nam je znači neko rješenje koje je jako dobro. I rekreacijsku stanku smo isto malo povećali, ali vidjeli smo da djeca zaista i treba im i vole, pa ih tu malo drugačije ćemo raditi za razliku od prošle godine, ali evo, pametniji smo, probat ćemo, pa se nadamo da će biti bolje nego prošle godine. Da, ovaj projekt cjelodnevne škole traje 3 godine i ono evo i o čemu smo razgovarali prije ovoga snimanja, definitivno što vama ostaje, što vam nitko neće uzeti, to je ta oprema koju ste spominjali, koju škola sama ili osnivač teško da bi mogao svakoj školi priuštiti u tako kratkom vremenu. Dakle, to je stvarno jedna dobra i pozitivna stvar, ali kako smo čuli i od djece uključene u ove aktivnosti, njima je dobro, oni su zadovoljni, a vjerujemo da će onda i roditelji popustiti s vremenom. Pa ja kažem, ja zaista pohvaljujem svoje roditelje. Mislim, svi imamo pravo reći čime smo zadovoljni, čime nismo zadovoljni i ne možemo uvijek biti zadovoljni. Moji roditelji su krasni i kad nije u redu oni to kažu, ja to prihvatim i bila bih najsretnija da su svi zadovoljni, što je neizvedivo i nemoguće, ali kad gledamo u konačnici, bitna su nam djeca. Ja znam reći, djeca su vam u školi. Znači, djeca su pod nadzorom, djeca tu mogu samo nešto naučiti. Kod nas nema ni mobitela, znači mi smo škola bez mobitela već 3 godine. Znači, učimo djecu komunikaciji, poštivanju, iskrenosti, druženju i djeca su prošle godine, kad provodimo anketu, oni iskreno kažu što im se sviđa, što im se ne sviđa. Nastojimo prihvatiti sve te njihove prijedloge, izaći mu susret, jest da smo duže u školi zajedno, ali evo, trudimo se da njima bude lijepo, da oni budu zadovoljni i to je to. Da, jesu djeca u školi, ali nisu na nastavi. To je ono što se uvijek ističe i to je ono što je bitno. Ovaj dio vezan uz nastavu odradili bi svakako, a ovaj ostatak, kako smo i čuli od njih, oni u stvari doživljavaju kao neko kvalitetno popunjeno slobodno vrijeme. Tako je. Ja kažem, mi u godinama nemamo energije, obično ručemo i onda smo za prileć. Djeca, ako kvalitetno odspavaju i provedu noć, barem 8 sati spavajući, pretpostavljam da imaju puno više energije. Znači, oni mogu provesti vrijeme u školi, jedan dio znači, obrazovni, onda taj dio rekreacijski ili kako god, doći kući, nemaju domaćih zadaća, naravno učenja treba biti, jer u svakom slučaju neki predmeti, povijest, geografija zahtijevaju dodatno učenje, ali mislim da pored svega toga imaju vremena i za boravak sa roditeljima, i za odmor, i za druženje u prirodi, mislim da oni zaista imaju energiju da sve to mogu odraditi tijekom dana, bez nekog umora.
Čuli smo dakle kako to funkcionira kada je u pitanju jedan od primjera cjelodnevne škole u našoj Osječko-baranjskoj županiji, a one statističke podatke i novosti vezane uz novu školsku godinu na prigodnoj konferenciji za novinare donijeli su župan Osječko-baranjski Mato Lukić i pročelnica za obrazovanje i mlade Miranda Glavaš-Kul, pa evo poslušajmo i taj dio. Znate sami da posljednjih godina nizom mjera i aktivnosti u sustavu obrazovanja, odnosno na području naše županije, nastojimo stvoriti što bolje uvjete za školovanje u svim školama na području Osječko-baranjske županije. I ponovit ću podatak koji vam je poznat, ali je zaista važan, da na području naše županije djeluju dva centra kompetentnosti, elektrotehničke i prometne škole, ugostiteljsko-turističke škole Osijek, otvoren je i regionalni znanstveni centar Panonske Hrvatske u Josipovcu Punitovačkom. Pratimo naravno i potrebe na tržištu rada, pa smo tako naravno u skladu sa i u dogovoru sa našim školama, ali isto tako i s našim sveučilištem, otvorili i nekoliko novih programa. U pripremi su i projekti za jednosmjensku nastavu u našim školama, a samo u prošloj godini u projektu cjelodnevne nastave u naše škole je uloženo 2,6 milijuna eura. I evo zaista, kao što možete vidjeti, ovo su samo neki od podataka, dakle neke od informacija, zaista velike napore i ulažemo u obrazovanje, jer smo naravno svjesni da je znanje naše najdragocjenije bogatstvo. Spomenuo sam i broj učenika i evo posebno i s ponosom mogu istaknuti da ove godine u prvi razred je upisano 63 učenika više nego prošle godine. 80% naših osnovnih škola ima više djece, ima više upisane djece nego prošle godine. U posljednjih 7 godina rekordan je broj učenika koji su završili 8. razred, a za srednjoškolce smo od ove godine otvorili i 5 novih programa. Od ponedjeljka kreće nova školska godina. Iskoristit ću priliku i ovim putem čestitati i poželjeti puno sreće i uspjeha svim svoje djeci koja prvi puta sjedaju u školske klupe, isto tako i svim onima, svim učenicima koji se pripremaju za završne ispite. Obzirom da je početak školske godine i uvijek volimo upozoriti, iskoristit ću i ovu priliku, upozoriti na sigurnost u prometu i evo poručiti djeci da nam je važan njihov siguran put do škole i na način na koji odlaze u školu, isto tako kada se razigrani vraćaju iz škole, važno je da budu oprezni u prometu, pješački prijelazi su mjesta gdje mogu sigurno preći cestu, međutim samo ukoliko su sigurni i ukoliko su se uvjerili da ju je sigurno zaista i prijeći. Dragim roditeljima, vozačima, svim sudionicima u prometu, šaljemo apel da dodatno budu oprezni u zoni škola. Mi odrasli smo ti koji moramo našoj djeci osigurati siguran put do škole i od škole kućama. U našoj županiji radi 74 osnovne škole, od toga je 53 kojima je osnivač Osječko-baranjska županija, 21 je osnivač grad Osijek i ministarstvo PKC u Mađara. Imamo ovdje još i 105 područnih škola koje ne vidite na ekranu, ali to su one male naše školice, jednako vrijedne, koje pohađa manji broj učenika i koji su našim ruralnim krajevima, mjestima. U tim školama također se rade jednaka ulaganja i jednako vodimo brigu o tome da svako dijete zaista ima iste uvjete obrazovanja, bez obzira živjeli u nekom većem središtu, gradu ili u manjem selu. Na području naše županije imamo i 5 učeničkih domova. Od toga su 2 samostalna, 2 su u okviru škola i jedan djeluje pri Prosvjetno-kulturnom centru Mađara u Republici Hrvatskoj. Imamo i 26 srednjih škola kojima je osnivač Osječko-baranjska županija i 4 srednje škole drugih osnivača, što čini 30 srednjih škola ukupno. Ove godine imamo 19.116 učenika u osnovnim školama na području naše županije, od toga je 12.052 onih kojima je
osnivač Osječko-baranjska županija. Kao što je župan napomenuo, 80% naših škola bilježi porast broja upisanih učenika u prvi razred. Uprostite što prekidam, to su podaci za 2024. 2025. za godinu koja dolazi, koju upisujemo, koja kreće od ponedjeljka. U prvi razred je upisano 2250 prvašića, što je 63 učenika više. 2680 ih je lane završilo 8. razred. Samim time imamo i preko 200 učenika više upisanih u prvi razred srednje škole nego li smo imali prošle godine. Naime, važno je napomenuti da se u naše srednje škole ne upisuju samo djeca iz Osječko-baranjske županije, nego iz županija koje nam gravitiraju, koje su bliže, jer mi nudimo neke programe koje u njihovim županijama nema ili je djeci iz tog mjesta bliže ići kod nas u županiju, pa stoga imamo veći broj upisanih učenika u prvi razred nego li smo imali osmaša ako budete uspoređivali podatke od kraja školske godine. Ono na što smo posebno ponosni i što ističemo je priprema za nadolazeće razdoblje. Naime, od 2026. 2027. školske godine sve škole osnovne trebaju prijeći u jednosmjensku nastavu. Mi imamo 20 škola koje rade u dvijema smjenama i za sve njih pripremamo projektnu tehničku dokumentaciju kako bismo ih dogradili. U nekima se čak razmatra i ponovna izgradnja jer su dovoljno godina već služile, pa evo promišljamo i o tome, ovisi što će reći struka, hoće li se dograđivati škola ili će se graditi iz početka. Dakle, 20 škola je dvosmjenskih i pripremamo 20 projekata. Sad ćete vidjeti koje su to škole. Za 7 njih smo već dobili suglasnost ministarstva da idemo u rekonstrukciju. To su osnovna škola Bilje, osnovna škola u Viljevu, Vladimir Nazor Đakovo, Ivana Kukuljevića Belišće. To je naša najveća osnovna škola, dakle tu je zaista potrebno praktički još jedna škola, dakle toliko nam treba prostora. Osnovna škola Ivana Kukuljevića, dakle Belišće, Vladimira Nazora Feričanci i Đakovački Selci. Što se tiče onih kojima su u tijeku pregledavanje u ministarstvu, to su Valpovo, Darda, Vladimirevci, Šećerana i obje našičke škole. A na ovim školama još uvijek projektanti rade i pronalaze najbolje moguće rješenje. Kada završimo sve to, ići će prijava prema Nacionalnom planu oporavka i otpornosti. Za onih prvih 7 je prijava za neke već poslana, a za neke je u pripremi. Dakle, očekujemo da ćemo do 2026. 2027. uistinu imati mogućnost sve učenike poslati u jednu smjenu u školi, što je nekakav i nacionalni standard i ono čemu teži Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih. Cjelodnevna škola s ponosom, također ističemo da smo županija koja je dala najviše škola u projekt, eksperimentalni projekt cjelodnevne škole, dakle 21% ukupnog broja škola je s područja naše županije. Od toga je 10 škola kojima je osnivač županija i još 3 škole drugih osnivača, dakle kojima je osnivač grad Osijek, to su osnovna škola Mladost, osnovna škola Augušenova i prosvjetno-kulturni centar Mađara. U ovih 10 škola kojima je osnivač Osječko-baranjska županija uloženo je više od 2,6 milijuna eura. Pozivam vas, ove škole su ovih dana, odnosno tijekom ljeta, vrijedno radile i zaprimile nove klupe, nove pametne ekrane, novu opremu, modernu, suvremenu, onu koja prati današnje trendove u obrazovanju. Slobodno neku od škola nazovite, posjetite i uvjerite se što su to napravili. Dakle, rađene su nekakve preinake u prostoru, prilagođen je prostor da bi bio što funkcionalniji i što bolji za učenike koji danas pohađaju nastavu, odnosno bivaju u školi do nekih 3 ili 4 poslije podne. Oni u okviru ove cjelodnevne škole imaju i izvan školske programe i izvan nastavne. Dakle, ostaju duže ovisno o tome koliko djeca i roditelji žele. Ukoliko ne žele pohađati izvan nastavne i izvan školske programe, nisu obvezni i mogu ići kući. No, ukoliko žele, evo vidite, su to mjesta u kojima možda i nemaju neke druge mogućnosti i nemaju svi roditelji mogućnost voziti svoje dijete, ne znam, evo recimo iz Levanjske Varoši u Đakovo ili u Osijek na nekakve treninge. Stoga smo se trudili ponuditi što više nekakvih sadržaja u okviru škole i izvan nastave. I inače je osnovna škola Silvije Strahimir Krančević Levanjska Varoš naša najmanja škola.
sa najmanjim brojem učenika i vrlo je vrijedno da su i oni ušli u ovaj projekt i zapravo su jako puno uložili u kvalitetu i prostora i rada kako bi toj djeci iz onako zaista ruralnog kraja, jer svega ih je 42 u školi, kako bi im pružili najbolje moguće uvjete, najbolje moguće standarde. Stoga evo vas još jedan put pozivam, odite, nazovite ih, napravite priču jer stvarno imate što vidjeti. Srednje škole, u ovu školsku godinu je upisano 2910 učenika u 30 srednjih škola u 152 razredna odjela. Većina naših odjela su naravno po strukovnom programu, što je i normalno s obzirom na 152 razredna odjela na brojku. Ove godine imamo više od 200 učenika upisanih u prvi razred, to je jako dobra brojka. I imamo 5 novih programa. U srednjoj školi Izidora Kršnjavoga u Našicama smo otvorili program za medicinske sestre i tehničare kojega nije bilo dugi niz godina. Prepoznali smo dakle tu veliku potrebu na tržištu, znamo da kako domovi zdravlja, tako i bolnice, domovi za stare, pa čak i neke druge ustanove trebaju medicinske sestre i tehničare. S druge strane, učenici su vrlo zainteresirani, dakle bio je ogroman broj zainteresiranih učenika i najniže upisani učenik imao 67 bodova, što je iznimno visok prag upisa u ovu srednju školu. Medicinska škola Osijek je ostavila isti broj razreda, dakle 3 razreda za medicinske sestre, ali je uvela 2 nova četverogodišnja programa. Jedan je primalja, odnosno asistentica, što je na neki način također u ovoj istoj struci medicinske sestre, samo je uže specijalizirano, i tehničar očnog smjera. Dakle, to zanimanje ne postoji odavde do Zagreba i naravno da je bilo puno zainteresiranih učenika i da se i taj program popunio. U prvoj gimnaziji Osijek smo otvorili još jedan dodatan razredni odjel programa opće gimnazije, a u graditeljsko-geodetskoj školi zbog velikog broja zainteresiranih učenika nakon prvog, kada se već zatvorio dakle upis, smo molili da nam dodaju još jedan razredni odjel, dakle da imamo jedan više, jer je bilo jako puno zainteresiranih učenika, a uistinu želimo i djeci ugoditi da upišu ono što žele, što je njihov prvi izbor i što će raditi sa zadovoljstvom u budućnosti. Popunjenost nakon jesenskog upisnog roka u naših 5 gimnazija je popunjenost iznad 90%, a u 7 strukovnih škola je popunjeno više od 90%. Ono što bih još možda istaknula, što će vam biti zanimljivo, je da su 4 srednje strukovne škole popunile u ljetnom roku 100% svoja upisna mjesta. To je Elektrotehnička i prometna škola Osijek, Strojarska škola, Trgovačka škola Davor Milas i Tehnička škola i Prirodoslovna gimnazija Ruđera Boškovića. Dakle, te 4 škole su u prvom ljetnom roku 100% popunile sva upisna mjesta. Mi kao županija nastavljamo ulagati sredstva u sustav odgoja i obrazovanja. Župan je već prije mene rekao, prepoznajemo i znamo da je to iznimno važno. Vrlo nam je važno staviti naglasak na nadarenu djecu, pa evo u budućnosti ćemo vas ponovo okupiti i reći vam nešto o centrima izvrsnosti i regionalnom znanstvenom centru. Planiramo otvoriti nove centre izvrsnosti kako bi stavili naglasak na rad sa nadarenom djecom. Cilj nam je podizati pedagoški standard, nastaviti ulaganja u poboljšanje kako infrastrukture, ali opremanja, ali tako i same kvalitete nastave u onom dijelu u kojem mi kao županija možemo na to utjecati i ponuditi dodatne sadržaje izvan nekakvog redovitog nastavnog i obrazovnog procesa. Čuli smo dakle od djece. Oni su zadovoljni cjelodnevnom školom, a vjerujemo da će, kao što sam rekla i kroz emisiju, i roditelji s vremenom popustiti i shvatiti da su im djeca u boravku u školi na sigurnom, da uče, ali kroz igru, opuštenost i zabavu neke dobre i korisne stvari. Bolje nego da su kod kuće na mobitelima. Toliko u ovom izdanju Impulsa razvoja. Doviđenja.